Ako volite kesten pire kao što ga ja volim i volim ga jako, onda ste sigurno oduševljeni sa ovim doba godine kada se pojave ti prvi kesteni. Sada biti pomalo nezgodno napraviti pravi domaći kesten pire, pogotovo ako ga želite napraviti od kestena, znači skuhati kestene, pa ih oguliti, pa napraviti pire, to stvarno zna biti postupak koji traje. Ja sama često odustanem i onda samo pojedemo te kuhane kestene i ništa od kesten pireja. Zato sam se ja dosjetila napraviti jedan desert koji će me barem okusom podsjetiti na kesten pire i upravo to danas radimo, lažni kesten pire. U ovom ćemo receptu skuhati krumpir i napraviti krumpir pire koji ćemo pomiješati sa maslacom i šećerom. Dodat ćemo u tu smjesu i mljevene orahe i mljevene kekse, podijeliti smjesu na dva dijela, u jedan dio staviti čokoladu, zatim sve to lijepo složiti u slojeve, staviti slatko vrhnje i dobiti fantastičnu slasticu. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovaj kesten pire, ali je lažni. Znači, morat ćete skuhati cijelu kilu krompira. Ja sam ga ovdje već skuhala i propasirala. Znači, na isti način kao kad kuhate klasični kesten pire. Kao kad kuhate klasični krompir za krompir pire. Sada ćemo ovaj krompir pire, koji je još uvijek onako malo topli, u stvari je sobne temperature, prebacit ćemo u ovu posudu za miksanje, jednostavno kako bismo lakše radili s njime, kako ne bi oštetili ovu posudu u kojoj se krompir i kuhao. Znači, mora biti ne potpuno hladan, vidit ćete zašto, znači kad krenemo miksati, puno je bolja opcija da nam ovaj pire bude onako mlačan pomalo. Znači, prebacili smo ga, neka vam posuda bude dovoljno velika jer imat ćemo dosta namirnica. Sada ćemo odmah u ovom prvom koraku dodati maslac koji isto tako mora biti sobne temperature i za početak mikserom spojiti maslac sa ovim krumpir pireom. Prije toga ćemo uključiti mikser. I izmiksat ćemo sve skupa. Tako, sad ćemo odmah u ovom početnom koraku dodati i šećer u prah u ovoj smjesi. I nastavit ćemo miksati cijelo vrijeme kako bi se ovaj šećer što bolje spojio sa ostatkom ove smjese. Znači, radimo vam jedan kolač bez pečenja. Biće sve prilično brzo gotovo. Sada ovoj smjesi dodamo i vanilin šećer, možete slobodno staviti vanilin šećer sa okusom ruma, a i ne morate, zato što ćemo svakako u ovu smjesu staviti pravi rum. Orasi mljeveni su nam na redu, znači konstantno miksamo i polako dodajemo ove namirnice. Pa ćemo staviti ovdje malo ruma. Koliko sam ruma stavila i u biti sve sastojke koje koristim u ovom receptu, napisat ću vam svakako dolje u opisu ovog videa. Promiksamo to sve skupa da se taj rum fino ovako spoji sa ostatkom smjese i na redu su nam mljeveni keksi. To vam mogu biti petit ber keksi, mljeveni, plazma, znači ono što vam je pri ruci. I opet sve naravno spojimo mikserom. Evo ga, već sad smo dobili onako prilično čvrstu i kompaktnu smjesu. Ali, to tako mora biti, radimo kesten pire. Znate i sami da kesten pire bude onako malo tvrđi, pogotovo kad ga kupimo u trgovini pa donesemo onako direkt iz zamrzivača pa ga jedva režemo. Tako, za početak miksera nam je dosta, ali neka bude tu negdje pri ruci, jer treba će nam još za umiksavanje drugog dijela. A sada ćemo ovu smjesu koju smo ovako lijepo izmiksali podijeliti na dva jednaka dijela i jedan dio ćemo prebaciti u drugu plastičnu posudu. Po prilici, znači, odvadimo polovicu. Ako baš hoćete biti 100% sigurni da ćete jednako odvaditi, pa onda izvažite za početak ovu početnu smjesu. Pa odvažite pola, pa ćete onda biti sigurni da imate potpuno jednako. Meni to ne predstavlja nikakav problem ako jedan sloj bude deblji, odnosno tanji u odnosu na onaj drugi. Evo ga. Tišno. To je to. Ovaj dio svijetli ostaje nam tu po strani, a u ovaj dio koji smo odvadili dodamo otopljenu čokoladu. Čokoladu možete otopiti ovako u jednoj maloj posudici u mikrovalnoj,
a možete ih staviti na laganu vatricu ili onako u vodenu kupelj na par i tu zdjelicu, pa je onako uz lagano miješanje otopiti. Čokolada će se ovako jednostavnije spojiti sa ostatkom smjese. Inače, radila sam ovaj recept prije stvarno sad već i dosta godina. Znala sam čokoladu čak naribati, tako naribanu čokoladu, ali sitno, sitno ribanu, staviti u smjesu. I u tom slučaju onda ta čokolada onako više se u toj smjesi, a vidi se onako koliko komadići čokolade, ne bude ovako tamno kao što će biti sada kada smo čokoladu otopili. Ali u svakom slučaju onda imate problem sa ribanjem čokolade koja mora biti sitna i lakše se na kraju krajeva sve ovako napravi kada se stavi otopljena čokolada. Sada nam je na redu opet mikser, znači mikserom spojimo čokoladu s ovom smjesom. I sada kada smo spojili sve ove smjese, sjetite se još izmiksati šlag, znači tučeno slatko vrhnje, to može biti šlag iz vrećice, može biti onaj mliječni šlag, uglavnom napravite šlag, pripremite sve, jednu posudu, znači ulim za pečenje, iako nećemo ovo peći, znači može biti i okrugli, može biti četvrtasti, koji god mi pri ruci. Na dno ovog lima, kojeg je dobro prethodno ovako premazati sa malo maslaca, stavimo prvo ovu tamnu smjesu sa čokoladom. Ovu smjesu čokoladu stavljamo prvu zato što će ona biti malo čvršća od ovog svjetlog dijela, znači stavili smo čokoladu unutra, a čokolada će naravno stajanjem na hladnome zgusnuti ovu smjesu više i učiniti da ona bude čvršća, pa je zato pogodnije da nam ova čokoladni dio, da nam bude recimo onaj donji dio koji će biti čvršći, jer tako ćemo na kraju puno lakše rezati ovaj naš kolač. Znači jedno sam rekla, u startu radimo lažni kesten pire, a u stvari radimo kesten kocke nekakve, nazovimo ih tako, ali naravno ako ne želite ovo raditi u ovoj formi kolača, onda možete napraviti recimo u duplo manju količinu, pa lijepo onako poslužiti baš kao kesten pire. Ok, ako radite kolač kao ja, znači lijepo poravnamo sve ovo preko cijele površine i sada nam je na redu ovaj svijetli dio. Isto kao što smo napravili sa ovim tamnim, sada rasporedimo ovaj svijetli dio. I sada znači taj svijetliji dio lijepo opet rasporedimo uz pomoć žlice preko ovog tamnog. I sada samo preko svega stavimo šlag. Znači ja volim koristiti mliječno vrhnje za šlag. I obično koristim onaj od pola litra, znači 500 ml vrhnje za šlag. Jer volim kad mi u ovoj kombinaciji baš bude onako bogato to na vrhu gore. Jer mi jako, jako paše uz ove okuse ovako upučeno slatko vrhnje. Znači šlag lijepo rasporedimo opet preko cijele površine. I to vam je, dragi moji, to. Kolač je gotov. Vidjeli ste koliko je ovo brzo bilo gotovo. Moramo ga sada rashladiti. Znači sve smo završili i šlag i gore. On je sada spreman za hlađenje. Mora se hladiti najmanje 3 do 4 sata u prilično hladnom hladnjaku. Najbolje bi bilo preko noći da ostoji, da se što bolje stisne onaj maslac u svemu i ona čokoladica od ispod, kako biste ovo lijepo mogli rezati na kocke. Nakon prije posluživanja samo gore posipati sa malo kakao, možete naribati čokoladu gore, možete otopiti čokoladu pa onako fino i šarati sa otopljenom čokoladom, sve moguće opcije su dozvoljene i čak i preporučljive. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se svidio ovaj recept i da ćete ga probati napraviti što prije. A kada ga napravite, nemojte nikome reći što ste napravili, pogotovo ne svojim klincima, ako radite ovo za svoje klince, jer nema šanse da vam ovo probaju ako budete rekli da ste napravili kolač od kile krumpira. Ali kada budu probali, kada ga lijepo narežete, apsolutno neće shvatiti što je unutra i bit će oduševljeni, kao i vi. Probajte napraviti što prije, pišite mi u komentarima kako je ispalo i naravno budite uz recipeci i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!